Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Pomor šarana na Zajarkima. Oroslavlje je dobilo novi prostor za najmlađe. Jezero Zajarki u Zaprešiću mjesto je koje pohode sportski ribolovci iz cijele Europe, ali i svijeta. Prvenstveno to zbog velikog broja ribe, među kojima je znatan broj šarana kapitalaca. Ali i danas je, nažalost, stanje potpuno drugačije. Na jezeru nema ni ribolovaca, a čini se ni previše ribe uslijed širenja viroze herpesa koje je izazvao pomor. Jedno od najpoznatijih meka sportskog ribolova, jezero Zajarki pored Zaprešića, bilježi dosad svoje najteže dane. Viroza herpesa poharala je šaransku populaciju te izazvala masovni mortalitet ribe. Nažalost, tako lijepo jezero koje je proglašeno u Europi u top 3, pogodilo nas je virus, koji herpes, koji je jako štetan za ribu, šaransku populaciju, di znači odlazi do 90% ribe ugiba i to je nažalost tragedija. Koja... Taj virus iz porijeklom iz Amerike, od kud je došao? Prije 18 godina je došao, pojavio se prvi put u Americi, a prije 16 godina je došao u Hrvatsku. I znači toliko je opasan da do 90% šaranske populacije uništava. Pa da, mi smo opće prepoznatljivi u Europi i dijelu svijeta, prvenstveno zbog količine i veličine ribe. Bilo. Imali smo puno velikih riba, kapitalnih riba, preko 30 kila, što šaranački i općenito ribiće privlači. Mislim, to je inače sistem lovi, pusti, catch and release. Znači, to su sportaši koji vole doći loviti ribu, velim ja, poslikat se i tak objaviti, ali ne nose ribu. A sad, kakva je situacija? Velikih riba više tak puno nemamo. Koliko je ostalo, ne znamo. Vidjet ćemo sad za jedno vrijeme. Ćemo otvoriti probno malo jezero, a sad, ako ne treba, do kraja godine će ostati zatvoreno, pa ćemo vidjeti kod poribljavanja novog i tak, kako ćemo dalje. Iako su se u športsko-ribolovnom društvu Šaran nadali da je posrijedi možda koji drugi razlog pomora ribe, rezultati su pokazali upravo ono najgore. Mi smo dobili nalaze, dali smo vodu na analizu, ribu na analizu, znači tu su veterinarski nalazi gdje je potvrđeno, znači taj, gdje smo se mi nadali da nije, da je možda riba prilikom mrijesta, hladna, topla voda, temperatura vode i znat bit i tu, i onda znat bit manji pomor ribe prilikom mrijesta, ali nažalost dokazalo se po papirima analiza ribe da je potvrđen taj koji herpes virus, gdje je to... Znači, za nas i za sve, ne do Bog nikome, katastrofa. Ova bolest zaista predstavlja katastrofu, i to kako za ribu, tako i za ljude koji su vezani u samo jezero. Nama je jezero sad već skoro mjesec dana zatvoreno, kao što vidite, jezero je dupkom prazno, nigde nikoga, znači ni stranaca. Ribe nam je jako puno otišlo, jako puno. Tako da je pitanje kad ćemo se oporaviti, moramo stisnuti glave. Kod nas je problem što imamo i zaposlen stalno i hladni pogon nam je dosta velika investicija, pa ćemo morati sa neka preslagivanja unutar. Jer mislim, ovakvim tempom više ne možemo, mi gubimo na 3000 cirka dnevnih karata godišnje. A sad do kraja godine, znači niti pol godine, to je strahovito. Mi smo imali veliki proračun, a sada krećemo na 1/3 od toga. Na to sve postavlja se i pitanje hoće li navedeni virus nestati nakon pomora, jer mjere koje su proglašene na jezeru su trajne, a to znači i dodatnu prilagodbu ribiča na nove uvjete, poput dezinfekcije ruku i opreme, kako se virus ne bi prenio na druga jezera ili rijeke. Grad Oroslavlje dosad je već u potpunosti uredio dječje igralište u parku obitelji Prpić te u parku Vranicani. Sada je uređeno i treće dječje igralište u kratkom roku, ono u Andraševcu. Kroz nekoliko faza radova, poznati park Vranicani u Oroslavlju, koji se prije nazivao Malim Versajem, pokušat će se vratiti u nekadašnje stanje. Cilj nam je bilo, kad smo i potpisivali ugovor, smo rekli cilj je da se vrati stara slava u ovom parku i to bi išlo u nekoliko faza. Kao što moramo vidjeti, dio je gotovo, polako se vide obrisi kako bude to izgledalo i cilj je stvarno ove godine te staze riješiti, a druge godine da se pobrinemo za hortikulturu i da onda to držimo na visokom nivou.
kako sam i rekao, zake se ne bi mogli gableci jesti u jednom ovakvom parku, pogotovo kad su ovakve vrućine i vremenske prilike se mijenjaju, mislim da nam svima dobro dojde malo osvježenja, pa zake ne iskoristi jedan ovakav park. Svoje istaknuto mjesto u parku dobit će Josip Mikulec, koji je rođen 1878. a kad je navršio 21 godinu, krenuo je pješice na put oko svijeta. Mikulec je sa sobom nosio knjigu koja je težila više od 25 kg i u nju skupljao potpise najpoznatijih ljudi tog vremena. Isto tako tu bih htjeli istaknuti da postavil se bude uskoro i spomenik Josipu Mikulcu. Dobili smo otprilike 15.000 eura od Hrvatske turističke zajednice i svaki dan sad očekujemo postavljanje spomenika, a otvorenje budemo imali 5.9. na obljetnicu smrti gospodina Mikulca, prvog svjetskog putnika. Pored parka, uređivanje hortikulture u gradu Oroslavju uključio se i nogometni klub. Svakako moram pohvaliti inicijativu nogometnog kluba koji je u posljednjih nekoliko tjedana odlučio urediti ovo pomoćno igralište. Prije nekoliko mjeseci tražili su nas da bi grad mogao sponzorirati mreže. Sve kad je potrebno da se postave ove zaštitne mreže, pošto je tu ipak i izgrađen novi objekt sportske slačiona, mi smo pristali na to. Oni su se organizirali, postavili stupove, postavili mreže, a prošli tjedan su imali akciju gdje su pilili grane, jer da ne smeta reflektorima, bilo je tu i trulih grana, pa da ne bi palo na koje dijete, tako da se moralo to preventivno sanirati i riješiti. Zelenilo u gradskim sredinama uvelike pomaže u očuvanju i poboljšanju zdravlja građana, stoga ga treba očuvati. Mislim da apsolutno bi to trebalo biti cilj. Mi smo ponosni i sretni kad u centru grada imamo dva velika parka i dok sam ja gradonačelnik nemo sigurno dozvoli da se ti parkovi devastiraju, da se pretvaraju u nekakve stambene zone. Ima dovoljno prostora u cijelom gradu gdje se može graditi, ali park mora ostati park i moramo se dati sadržaja da ljudi čim više borave. A vjerujem da smo u ovaj park Franicani unijeli dosta sadržaja i da zapravo samo nam je cilj dalje nastavak uređenja i dolje prema jezeru i sve, ali pozivam sve da od 9. mjeseca dođu i prošeću sa našim parkom i da dojdu posjetiti našeg Jožu Mikulca. Nakon što je uređeno dječje igralište u parku Vranicani, novo igralište u Andraševcu postalo je treći uređeni prostor za djecu na području Oroslavja. Pa nakon kad smo uredili dječje igralište u parku obitelji Prpić, park Vranicani, krenuli smo u realizaciju tu i u Andraševcu. Doduše, imali smo tu nekoliko problema. Društveni dom je bil u vlasništvu DVD-a Andraševec koji nikad nije postojao, pa je trebalo riješiti imovinsko-pravne odnose. Pa je jedan dio doma se već 20 godina htjel srušiti, pa smo to morali prvo sanirati, zazidati da to bude stabilno. Kad smo to sve riješili, onda smo mogli iti raditi dječje igralište, jer ne mre biti dječje igralište pored objekta koji se hoće srušiti. Tako da, treće u nizu dječje igralište, ali ja bih rekao da dječje igralište u Andraševcu ima najbolji pogled. Tu morate vidjeti od Sljemena pa do Slovenskih gora. Tako da uskoro nas očekuje otvorenje. Imamo još par malih detalja koji moramo riješiti. Imali smo problema sa travnjakom, to se bude rješavalo na jesen. Ali sve u svemu, nismo grad prijatelj djece, ali smo grad za djecu. Jer nijedna tabla ne mre stvoriti to da smo mi, jel jesmo grad prijatelj djece, pa nek roditelji koji dolaze iz cijelog kraja u Oroslavje na igru, nek sami procijene jel jesmo grad prijatelj djece, to jest grad za djecu. Evo uprsto ovo rekli sad ova ljuljačka, sad smo tu po danu, za klinici će biti po danu, međutim, tu stvarno čovjek može doći na večer, valjda kad djeca ovdje leć gledati, uživati u ovom pogledu, ja ne znam, nisam vidio ljuljačku sa ljepšim pogledom. Pa mislim da ovo je stvarno je, ja sad prvi put kad sam baš sel tu vidim kakav je pogled i mislim da je ono, pogled za poželjeti, vjerujem da budu roditelji isto uživali u ovom dječjem igralištu. Novo uređeno igralište u Andraševcu bit će mjesto na kojem se i roditelji mogu opustiti uz predivan pogled. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.